Zatvoreno? Zatvoreno. Zatvoreno. Čudno mi je, ne znam. Da, da, da. Ugostiteljska djelatnost, i to treba razmišljati da se trebamo držati načela da su ipak ugostiteljski objekti otvoreni tijekom cijele godine bez obzira na njihovu isplativost, rentabilnost. Postoji mogućnost da se i sa ugostiteljima i sa ostalim vlasnicima prostora na samome Stradunu možda postigne dogovor kako bi grad živio, ne samo radi stranaca nego radi nas samih u ovom gradu. Živimo zajedno ovaj grad i zajedno gradimo budućnost ovoga grada, pa i zapošljavanje za naše mlade i za sve one koji žele ostati i živjeti u ovome gradu, bilo bi potrebno sjesti zajedno, bilo bi potrebno dogovoriti. Gradska uprava bi trebala biti na čelu svih tih dogovora i koordinacije i mislim da bi ovaj Stradun mogao puno ljepše izgledati, da možemo sada izabrati gdje ćemo sjesti, da možemo imati dobre cijene. Nažalost, događa se i sada u ovome prvome mjesecu da postoje objekti koji su otvoreni, ali nažalost ne za domaće ljude. Mene to čak i ljuti, jer mislim da bi trebalo, barem da se između sebe ti ugostitelji dogovore, pa da imaju nekih 3-4 nekakve restorana ili tih kafe barova otvorenih i da budu to neke cijene koje su povoljne za nas koji ostajemo tu, koji smo u stvari stalno u gradu.